danas smo držali tradicionalni sastanak sa turističkim sektorom na inicijativu predsjednika vlade, da vidimo kako je stanje u sektoru, kako su rezultati, brojke. Prezentirali smo važan zakon o turizmu koji se donosi po prvi puta, isto tako dvije uredbe iz nadležnosti potpredsjednika vlade ministra Bačića. Ono što smo zaključili je svakako su rezultati na razini iz 2019. godine što se tiče samih dolazaka i noćenja turista. Ono što smo imali do sada najbolju predsezonu ikada, ono što je i cilj strateške vlade Republike Hrvatske, razvoj cjelogodišnjeg ravnomjerno regionalno razvijenog turizma. I ovim putem bi se zahvalila svim županima, gradonačelnicima i turističkom sektoru kojima su sudjelovali na prezentaciji zakona i koji su imali samo riječi pohvale za zakon da dolazi u pravom trenutku, koji odgovara na puno pitanja što se tiče održivog razvoja turizma i pravilnog upravljanja destinacijama. Županima obalnih županija, sa čelnicima velikih kompanija koje su i u državnom vlasništvu, a ključne su za funkcioniranje hrvatskog turizma. Prije svega želim iskazati zadovoljstvo što je današnji naš sastanak protekao analizi predloženog zakona o turizmu koji je prošao prije tri dana u javnoj savjetovanju. Ukupno izvješće i rasprava o tijeku novogodišnje turističke sezone proteklo je upravo na tragu ovih ocjena koje je rekao gospodin Staničić, a isto tako i ocjena koje je kazala ministrica. Skloni praviti se neinformirani i odlučujete što je tema, što nije. Je li razjašnjeno sada sve tko je koga treba obavijestiti i kako komentirate ove predsjednikove riječi? Njegov komentar uvijek polazi iz jedne temeljne postavke, a to je da on misli, što je najgore, nastoji uvjeriti hrvatsku javnost da je njegov model upravljanja koji mi imamo u Hrvatskoj. Dakle, kada, a to sam vidio danas, kada njegov ured za protokol pošalje nekakav dopis u jedan odio ministarstva unutarnjih poslova, on valjda pretpostavlja da u tom odjelu ministarstva unutarnjih poslova kod zaposlenika, državnih službenika i namještenika postoji valjda trajni nalog ili momentalan refleks da sve što stigne od bilo koga da se odmah obavještava premijera. Ako je to tako bilo u njegovo vrijeme, bilo u MUP-u, bilo u DORH-u, sigurnosno-obavještajnim službama, možda je to tako. To tako u našoj vladi ne funkcionira. Ne funkcionira od prvog dana, niti će funkcionirati u budućnosti. Da se njegov protokol dopisom obraća nekom odjelu u MUP, ostaje na toj razini. Čuli ste danas ministra Božinovića, pa ni me. Znate zašto? Zato što im to nije zadaća, to im nije posao. A postoje drugi načini komunikacije kada, na primjer, dolazi neki strani državnik u Hrvatsku. Evo, na primjer, moj gost je prije nekoliko dana bio slovenski premijer Robert Golob. Moj gost je prije nekoliko dana bio gruzijski premijer Irakli Garibašvili. Kada ti ljudi dolaze u Hrvatsku, prvo dolaze tako da vlada najavi da oni dolaze, drugo, protokoli kontaktiraju ured predsjednika Hrvatskog sabora i kažu, gledajte, dolazi premijer, on je u posjetu premijeru. Nije meni bitno da li smo mi to znali ili ne. Mene više zanima da li je normalno da hrvatska javnost prihvati da dolazi gospodin Dodik u Hrvatsku, a da njegov ured ni on o tome ne obavještavaju javnost unaprijed. Što je tu tajna? Kakvi su to tajni razgovori i koji je to karakter susreta za koje sam ja doznao tako da smo vidjeli gospodina predsjednika Srbije, gospodina Vučića, koji se smije s time je li ovaj bio na ostrvu u Braču ili je bio na ostrvu u Hvaru. Ali jedino što je Vučiću bitno da je let na ostrvu bio sa helikopterom MUP-a Srbije. E to su pitanja koja nisu za nas. To su pitanja za Milanovića i za njegov ured i za njegov način tretiranja hrvatske javnosti u ovakvih stvari. To vam je rekao Grnić Rad. Sad ne znam je li ovo namjerno ide ova konfabulacija da se pere Milanovića i njegov ured od nečega što je razvidno neobičajeno. Gospodin Dodik, kad inače prolazi kroz Hrvatsku, onda veleposlanstvo Bosne i Hercegovine u Republici Hrvatskoj napiše jedan papir koji se zove nota i kaže ministarstvu vanjskih poslova, gospodin Dodik će sjesti u auto u Banja Luci, ući će u Hrvatsku, ne znam, u Gradiške, vozit će se prema
aerodromu u Zagrebu ili će otići u Sloveniju, u Mađarsku, u Austriju itd. To je normalna komunikacija. Ovdje je takva nota izostala. Zar mislite da bi Grlić možda ne znao kad se to već dogodilo, ekspozna pita svoje, oprostite li stigla neka nota? Nije. To je karakter toga. Neformalni, prijateljski, službeni rad, ništa. Nemamo koje. Pitam vas to iz razloga što je za vlade, gospođo Brnjac, prije dva mjeseca u Zagrebu, primili smo u Banskim Dvorima, ako se sjećate. Ja sam bio u Srbiji krajem lipnja, bili smo u Subotici, otvorili Hrvatski dom, koji je inicirala Hrvatska vlada za Hrvatsku planinu u Srbiji. I gospođa Brnjac je bio na tom događaju. Još smo u prostorijama grada Subotice održali bilateralni sastanak. Kako ste ju riješili? Krize u pravosuđu, ne znam u kom smislu mislite na krizu u pravosuđu. U smislu štrajka i ovih nekoliko eura. Pa ja sam siguran da ste vi bili budni, da ste se oporavili i pratili ste da je štrajk gotov, da je štrajk gotov, nakon što smo postigli dogovor između vlade i sindikata, nakon što su dogovorili povećanja od 12% i to nastavno na povećanja od 100 ili 80 ili 60 eura, koji su isto tako dogovorili u lipnju. Nakon što je dogovoreno da predstavnici sindikata sudjeluju u radnim skupinama za izradu uredbi koje će prenijeti koeficijente u državnim i javnim službama, nakon što Sabor u drugom čitanju usvoji zakon o plaćama u državnom javnom sektoru, i da intenzivni dijalog sa socijalnim partnerima, s njima smo bili, vjerojatno ste i to primijetili, na gospodarskom i socijalnom vijeću prije dva dana, bude upravo onakav kakav je sve ovo vrijeme, a on je u mandatu naše vlade takav da smo povećavali plaće, ne samo stvorili preduvjete da se plaće u Hrvatskoj prosječno povećaju od 2016. do 2023. za 50%, da se medijalne plaće u Hrvatskoj od 2016. do 2023. povećaju za 48%, da se minimalne plaće od 2016. do 2023. povećaju za 70%, a da primjerice ljudi u pravosuđu poput radnih mjesta, recimo sudskog zapisničara koji su u mandatu Milanovića u vladi među 2011. i 2015. imali rast plaća od 4 godine od 2 eura, i plaća u našem mandatu narasti za 400